Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na mom kanalu i danas testiramo rimske svijeće. Znači imamo ovdje, odmah da krenemo, znači like video, subscribe dole na kanal, svi linkovi dole od Oriona naravno nalaze se u opisu. Znači imamo Thunderbolt rimske svijeće, znači danas testiramo njih. Također imamo i Hurricane, kako god želite, također rimsku svijeću koju ćemo danas također da testiramo. Imamo zatim Bazooku, znači drugu najbolju rimsku svijeću u Orionu, barem po meni. Znači Bazooka, odlična rimska svijeća. I za sami kraj imamo King Brocade, po meni osobno najbolja rimska svijeća u Orion pirotehnici. Tako da definitivno vrijedi probat da kupite i da vidite kakva je. I uglavnom, to je to što klipa, nadam se da vam se ljudi svidio video, lajkujte ga obavezno, subscribeujte se dole na kanal, svi dole linkovi od Oriona nalaze se u opisu ovog videa, a mi se vidimo u sljedećem klipu, da veliki pozdrav, ćao!